Vidite ovu crvenu česticu, to je zapravo zapadna tribina ispred fan shopa. On je na glavnom ulazu gdje je fan shop u klub i odjel za članstvo i onaj kafić. To je ona zelena čestica koja trenutno, na kojoj su oni čempresi, razno razne hortikulturalna uređenja. Mi ćemo urediti tu zelenu česticu, na njoj ćemo napraviti tematski park u kojoj će biti, nadam se, ispisana i vaša imena. I kažem, tu i sam klub će profitirati, to je zapravo čestica i to je prostor koji je prvi dodir dosta ljudi sa samim klubom. Znači, mimo utakmice, ja sam isto mislio da ovaj dio dole ispod nije toliko atraktivan da tu navijači ne dolaze, ali to je jedini dio Poljuda koji živi 365 dana u godini. Ono sve drugo živi kad je dan utakmice, gore pod Galeba i slični prostori, a ovo je jedini dio gdje dolaze turisti, u turističke ture, gdje dolaze navijači u fan shopove radnim danom. Znači, on živi, jedini živi 365 dana. Tu će biti lokacija tematskog parka. Njegova izgradnja će koštati cca 2 miliona kuna, što je isto poprilična cifra, ali već imamo pozitivne signale iz samog grada gdje mi zapravo uređujemo jednu zelenu česticu koja je u vlasništvu grada. Znači, sam grad Split će sudjelovati u financiranju uređenja te zelene čestice. Tako da će nama ostati, ajmo reći, sve što isfinanciraju neko drugi, nama će ostati za otkup dionica. Ono što bi ja još naglasio na kraju je to da u tom tematskom parku će biti navijači, donatori koji u idućih 8 godina doniraju 7.500 kuna. Mi smo morali postaviti jednu cifru i sad ću vam objasniti kako smo došli do te cifre. Iako ona na prvu zvuči stvarno velika, to je neki 1000 eura, kad se podijeli na taj period, to ispadne negdje oko 800-900 kuna godišnje. Naravno, svi vi koji ste sudjelovali u prvom projektu i donirali 1911 kuna za dres, vama se ta donacija priznaje i vi ne krećete iz početka, nego vi već imate taj iznos koji ste donirali i morate još, ajmo reći, možete još donirati do 7.500 kako bi dobili i ime u tematskom parku, ako vam je to uopće bitno. A ako vam nije to uopće bitno, vi dalje možete otvoriti mjesečne donacije da pače i donirati radi otkupa dionica, a ne radi tematskog parka. Ja vjerujem da većina nas tematski park nije glavni motiv, ali također mislim da će nam biti drago danas, sutra prošetati se tim parkom, vidjeti naše ime ili ime našeg djeteta. Vi možete vidjeti, možete staviti ime djeteta, prijatelja, bilo koga, roditelja, jedno ime možete staviti u tematski park i kažem, bit će nam svima drago sutra prošetati kroz taj park i vidjeti da smo sudjelovali u cijeloj ovoj priči. Kažem, 7.500 kuna donacija kroz 8 ili 9 godina, to je negdje 800-900 kuna godišnje. Još ću samo naglasiti, znači, vi imate apsolutnu kontrolu nad tim procesom donacija, mjesečnih donacija. Znači, cijeli projekt je zamišljen, sad ću vam samo tehnički objasniti kako možete se uključiti. Vi večeras možete doći za ovaj stol, ako imate uza se, ili čak ne morate ni imati, ali možete doći za ovaj stol, ostaviti osnovne podatke, ime, prezime, ako imate OIB na osobnoj, ako imate karticu od vašeg tekućeg računa, ako nemate, možete naknadno poslati, vi ćete ispuniti jedan obrazac, odnosno ja ću uzeti ovdje podatke i gdje ćete vi zapravo pristati donirati određen iznos mjesečno koji vi želite. I vi ne trebate dalje ići u banku, ne trebate ići nigdje, potpišete ovdje taj obrazac, mi šaljemo banci umjesto vas i vama se skida taj iznos mjesečno. Kad vi u trenutku, to nije nikakav ugovor, u trenutku kad vi to želite promijeniti, obustaviti, ne znam, iz bilo kojeg razloga ne želite više donirati, vi ćete samo zovit nas, telefonski odjel za članstvo i reći ja sam taj, htio bi zaustaviti svoje donacije i mi vam te donacije zaustavljamo. Vi imate potpunu kontrolu, ne obvezujete se na ništa, a zauzvrat ću kažem, odmah dobivate ove darove, čim potpišete obrazac, odmah dobivate ove poklone. Kaže, proces ide tako, možete donirati mjesečno putem tog obrasca, a oni koji žele donirati godišnje mogu odjednom donirati
500, 300 kuna, 1000, koliko god možete. Mi vam sve to zbrajamo za taj, do tih 7500 kuna, odnosno do te zahvale u vidu tematskog, vašeg imena i prezimena u tematskom banku. Evo, ja bih polako privodio tribinu u kraju. Kažem, pozivam vas sve. Samo još jedna bitna stvar. Zapravo, skoro ključnu stvar sam zapravo zaboravio, ali moram to naglasiti, napomenuti. Ako možeš, molim, otvoriti samo onu fotografiju još jednu. Znači, kad sam govorio onih 3 do 4 tisuće ljudi, 3 do 4 tisuće ljudi koji nama treba da uspijemo u ovoj priči. Mi smo danas na CCA 1700 do 2000 ljudi koji su se već uključili u zadnjih 2-3 mjeseca. Znači, mi smo negdje na pola puta. Kako bi stvarno projekt bio uspješan i kako bi uspjeli u ovoj priči, mi smo postavili jedan cilj, prvo sebi, a onda i svakom društvu prijatelja Hajduka, pa tako i društvu prijatelja Hajduka Park, da svako društvo prijatelja Hajduka mora imati barem 10% svojih članova uključeno u projekt. Prevedeno na društvo prijatelja Hajduka Park, to znači da od 135 članova koliko danas imate, trebate imati 13 ili 14 uključenih donatora u ovaj novi projekt i vi ste svoj posao više manje odradili. Znači, kad bi svi DPH-ovi imali 10%, mi smo praktički svoju priču završili i mi smo uspjeli u ovom procesu otplate dionice. Danas je ta brojka, evo vidite, ovdje DPH pak na broju od 4. Znači, ne morate se toliko opterećivati i biti razočarani tom brojkom. Mi smo planski, nismo forsirali donacije po društvima prijatelja Hajduka. Pričekali smo da vam svima prođe sezona, svi ste bili u nekim svojim obvezama i poslovima. Hajduk je također igrao Europu, imali smo neke druge prioritete. I sad smo krenuli prije nekih 20 dana raditi po terenu, održavati tribine. Bili smo u Slavoniji prošli vikend, idemo idući u Krk, Lošinj, Dubrovnik itd. itd. Tako da pričamo po terenu, motiviramo ljude da se uključe i kažem da mi večeras, da iziđemo iz ove dvorane, da se vas 10 od prisutnih 30-ak, 40 uključi. Društvo prijatelja Hajduka Pag je obavilo svoje i vi ste svoje odradili. Znači, samo da vas je 10-ak još uključi pored ovih trenutnih 4. Kažem, to je neka završna misao. Ja ću samo ponoviti, ja sam ovdje za stolom, svi možete doći do mene, informirati se, pitati neke druge detalje ako vam nešto nije jasno. Proces je vrlo jednostavan, ispunimo obrazac, vama se skida određen iznos, ako vi to ne želite, ako želite promijeniti, samo zovnete telefonski i kažete ja više ne želim i to je to. Ako se sjećate, UNICEF radi dosta slično po raznim trgovačkim centrima, ne znam, love ljude i dosta nas je otvarala te trajne naloge. To je najsličnije nešto trajnom nalogu, tako da mislim za ovu priču kome je stalo da stvarno nije puno, barem ovaj manji paket od 27 kuna mjesečno. Evo, ja bi na kraju se još jednom zahvalio domaćinima na pozivu. Zahvalio domaćinima na pozivu i zapravo prije nego što prepustim riječ Ivanu, vas pitao ili imate neki pitanje, slobodno pitajte. Tamo bilo zašto igra Memola i slično, pa ćemo malo popričati o svemu. Zašto igra Danas smo također pričali dosta i sa Ivanom i sa ekipom DPH Park na tu temu i dogovorili smo se da će oni poslati popis svih ljudi. Vjerujte, mi ne možemo znati je li zakazala pošta ili mi. Od nove godine ćemo znati, mi ćemo točno znati jesmo li mi poslali ili nismo i do čega je od nove godine, odnosno od članstva za 2018. Imali smo vrlo loš sustav koji smo naslijedili od Hajduka i nismo mogli znati kome smo poslali i kome nismo, tako da ne mogu tvrditi je bilo do nas ili do pošte.
ali ćemo to u buduće znat. A kako bi eliminirali tu situaciju, imat će i ekipa iz DPH Park napraviti na popis jedno Excelicu svih ljudi koji nisu dobili, bilo prošle godine, bilo ove godine, i mi ćemo sve te članske izraditi i poslati opet ljudima na kućnu adresu. A neki članovi se ispune uplatnicu, pa ne znam, možda neko u pošti ili u FINI uopće ne upiše adresu od platitelja i mi nemamo adresu za poslati, znači znalo se i to često događati. Tako da ćemo za takve koji nemamo adresu, poslat ćemo društvo prijatelja, a društvo prijatelja će dalje na terenu podijeliti jer vas više manje sve osobno poznaje. Tako da ćemo riješiti situaciju.